dobrodošli na humanitarnu akciju sveučilišta u Dubrovniku pjesmom za Doris, za kolegicu koja je trenutno na liječenju u Zagrebu. Želimo joj što prije da brzo ozdravi i da se druži s nama, a dotad joj iz Dubrovnika na sjever Hrvatske šaljemo malo pozdrava i božićne atmosfere. Draga Doris, iako nismo fizički zajedno, svi smo u mislima s tobom. Šaljemo ti puno pozdrava i poljubaca iz studentskog doma i čekamo te da nam se što prije vratiš u Dubrovnik. Sretan Božić, draga Doris! Pozdrav Dorisama, nadam se da smo te barem malo razveselili. Puno pozdrava tvoje ekipe s Faksa. Sretan Božić, draga Doris!